Možemo li sad biti dovoljno hrabri pa pretpostaviti da igre uistinu mogu ne skroz promijeniti svijet na bolje, ali barem pomoći u tome nečemu? Game developerka Jane McGonagall istaknula je da su gameri vrhunski out of the box problem solveri. Zbog čega? Zato što mi 80% vremena provedemo gubeći. Tko bi normalan pristao u životu 80% vremena biti ekstremno loš u nečemu, već bi davno odustali. Ne i u svijetu igara. Mi u videoigrama konstantno se sudaramo sa istim problemima, sa istim preprekama, rješavamo ih, gledamo sa različitih strana, smišljamo rješenja, dok ne pređemo taj problem i krenemo na drugi nivo. I to onda translatiramo u stvarni svijet. Također, dobro gejmanje je već odavno prestalo biti samo cilj, samo pobjeda. Dobro gejmanje je cijeli proces od kad prvi put upalite igru dok ne postignete taj epic win.